Neka je slava Gospodu za blagoslove subotnjeg dana. Zajedno sa Davidom možemo kazati, evo dan koji stvori Gospod, radujmo se i veselimo se u njemu. Tema našeg razmišljanja će biti zašto sam adventista. Većina od vas rođeni su u adventnoj crkvi, u vjerničkoj obitelji. Roditelji su vas vodili u molitveni dom. I ako danas postavljamo pitanje vama zašto se adventisti ili mladima, neki su rekli zato što ja to želim. Drugi, moram nekamo pripadati. U neku crkvu moram ići. Neki zbog humanističkih razloga, zbog vjerovanja u bolje sutra. Drugi su dali odgovor zato što želim život vječni. Sljedeći su rekli zbog roditelja. Dalje, zato što želim služiti Isusu i ići njegovim putem. Zato što se divim Kristovoj žrtvi. U subotnoj školi proučavali smo o zakonu, koji je prepis Božjeg karaktera, o tajni plana spasenja, kako je Bog postao čovjek, boravio među nama, uzeo tijelo i krv, da bi nama otkrio očev karakter. Jer tajna vječnog života nalazi se u poznanju Boga i Isusa Krista koga je On poslao. Hvala Bogu što nam je dao Bibliju, Sveto pismo. To je povijest veličanstvenog puta Božjeg da spasi ljudski rod od grijeha, tebe i mene. Kada je Spasitelj rođen, anđeo je došao i rekao Josipu, pa će roditi sina, nadijeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od grijeha njihovih. Grijeh je naš najveći neprijatelj. Grijeh je prestup zakona. Svi smo prestupili taj zakon i zato svi umiremo, jer je plaća za grijeh smrt. A dar Božji je život vječni u Kristu, Isusu, Gospodu našem. Drugi mladići i djevojke su odgovorili na pitanje zašto su adventisti. Zato što imaju najizvornije biblijske istine i što ih sprovode u sopstvenom životu. Zato što vjeruju da Bog ima jednu crkvu na ovome svijetu, a adventistička crkva ima učenja koja se temelje na Bibliji. Zato što je to pravi put. Isus kaže, uđite na uska vrata, jer su uzana vrata koji vode u život i malo ih je koji njima idu. Međutim, sljedeći su rekli, adventist sam zato što je to moje osobno uvjerenje prožeto mojim osobnim iskustvom sa Bogom. I napokon, najmanji broj mladih je odgovorio da su adventisti zato što očekuju skori drugi Kristov dolazak. Naše ime je adventisti, a to znači čekaoci. Znači, mi čekamo Isusa da dođe. I kad bi vas netko u ovom trenutku zapitao zašto ste adventisti, da date kratak, sažet odgovor u jednoj rečenici, šta bi vi kazali? Neka svako za sebe razmišlja. Neko će reći zato što svetkujem subotu. To je dan koji je Bog odredio. Drugi, zato što jedem čistu hranu. Treći i najvažnije, ono što sam rekao, zato što imam
osobno iskustvo sa Bogom. Što sam upoznao mojega stvoritelja i onoga koga je on poslao, Isusa Krista. Jer spasitelj kaže, koji vidi mene, vidi oca. I tako možemo puno razmišljati o tome. Čekamo drugi Kristov dolazak, ali želim vam ukratko prikazati život jednog dobrog adventista. Živi u novozavetno vrijeme, svetkuje subotu od zalaska do zalaska sunca, redovito dolazi u crkvu na bogoslužje, spreman je raspravljati u svakoj točki naše vjere. Možda nije toliko revan govoriti drugima o Bogu, ali je zato jako revan osuditi i napasti drugog vjernika u crkvi ako se ne on slaže sa njegovim mišljenjem, ako se nije dobro počešljao, ako je obukao dugačku ili kratku haljinu, ako mi vidimo ono što je izvana i zapažamo jedni na drugima i onda mislimo da su oni zastranili zato što ne postupaju kako mi mislimo da trebaju postupati. Međutim, sve dok jednom u njegovom životu ne dođe do promjene. Apostol Pavao, čuli smo u subotnoj školi, bio je revan za otačke običaje. Činio je sve što je zakon od njega tražio. Ali, kada je bio pred kraljem Agripom, on je ispričao svoje osobno iskustvo. Svi smo popadali na zemlju kada se pojavila svjetlo sa neba. Čuo je glas na hebrejskom jeziku: Savle, Savle, zašto me progoniš? A ja rekoh: Tko si ti, Gospode? Gospod odgovori: Ja sam Isus kojega ti progoniš. Ustani, stani na svoje noge, jer zato ti se ukazah da te postavim slugom i svjedokom ovome, kako onome što si vidio, tako onome što ću ti objaviti. Djela apostola, 26. poglavlje, od 14. do 16. redka. Prema tome, ustani sada na svoje noge. Dosad si čekao Mesiju na Davidovom prestolju, sada ga čekaj u slavi. Dosad si bio vjernik, jer su to bili svi tvoji, ali sada razmisli, ustani, stani na svoje noge i kopaj dublje. Dosad nisi išao ispod površine svog vjerskog života. Ako želiš istinski napredovati, onda se moraš izdvojiti. Sam osobno donijeti odluku za svoj život. Sjetite se vjernih ljudi iz prošlosti, počevši od Mojsija, Davida, Isusa, apostola Pavla. Kaže: Odvedi ga duh u pustinju, da ga đavo kuša. Svi trebamo biti sami sa Bogom. Šta kaže Božja riječ? Uđi u klijet svoju, uzmi svoju Bibliju i razgovaraj sa njim. Tražite u knjizi Gospodnjoj i čitaj. Pronađite razloge svoje vjere. Zašto ste adventisti? Prepoznajemo li se, dragi mladići i djevojke, da smo slični? Dosad ti je bilo važno šta će drugi kazati o tebe i da budeš po njihovoj mjeri. Ali sada ustani. Mjeri i važi svoj život. Ne budi više samo tuđi pijun, nego budi
kršćani. Efežanima 4. poglavlje apostol nam otkriva istinu kakvi treba da budemo. Pronađimo Efežanima 4.14 i 15. Da ne budemo više malodobni, igračka valova, okolo tjerani svakim vjetrom nauke, u ljudskoj prijevarnoj igri, usred prepredanosti koja lukavo krči put zabludi. Naprotiv, provodimo u život istinu u ljubavi i tako učimo da sve uzraste u njega koji je glava, u Kristu. Da, nekad ste bili tama, ali ste sada svjetlo u Gospodu. Živite kao djeca svjetla. Ustani ti koji spavaš i uskrsni iz mrtvih i obasjat će te Krist. Vjerni svjedok kaže, imaš ime da si živ, a mrtav si. Budimo živi, kršćani. Oni koji će predstavljati Krista u svome životu. Imamo jedan primjer teologa, propovjednika, doktora Evansa. Putovao je brodom u Europu prije mnogo godina da održi propovjed u jednom velikom evropskom gradu. Provodio je vrijeme na brodu, na palubi, razmišljajući, posmatrajući djela Božja, daleko od zamagljenih brodskih salona i jeftinih zabava. Jednog dana, nakon više dana vožnje, prišao mu je neki neznanac i zapitao ga: doktore, vi se zovete Adventist, onaj koji čeka, ali da li vi u stvarnosti vjerujete da će Krist uskoro doći? Doktor Evans je bio gotovo uvrijeđen. Kako mu može postaviti takvo pitanje? Kako možete tako nešto tvrditi? Gospodine, ja ne samo da vjerujem, nego putujem u Europu da drugima propovedam i govorim o Kristu. A onda je ovaj neznanac završio razgovor sa riječima: gospodine doktore, kad bi vi vjerovali da Isus stvarno dolazi, vi ne bi mogli šutjeti sve ovo vrijeme, svih ovih dana. Evo, do sad ste na ovom brodu samo meni rekli u što vjerujete i to samo zato što sam vam se ja pitao. Budimo iskreni, često puta se nama to dogodi u našem svakodnevnom vjerskom životu. Brate i sestro, zašto si adventista? Šta misliš, zašto postoji adventistička crkva? Da li samo zato da imaš kuda doći subotom? Da se sretneš sa svojim prijateljima? Da pokažemo šta smo novo kupili ili šta nam se dogodilo u prošlom tjednu? Neka u svakoj pori našeg kršćanskog života, u svakoj našoj stanici stoji misao: Krist je umro na križu Golgote. Ne da bi od svoje crkve načinio šetalište, klub modernih revija. Njegova crkva je dobila jednu jedinu ulogu. Matej 28, 19 i 20. Zato idite i učinite sve narode učenicima mojim. Krstite ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Učite ih da vrše sve što sam vam zapovjedio. Da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje, već da ima život vječni.
drugu ulogu i drugog razloga postojanja ova crkva nema. Znači, nije klub da se zabavljamo, nije sastajalište da bi skupljala poznanike, nije obdanište da bi u svojem krilu godinama ljuljala i njegovala duhovno nezrele patuljke. Nekad sam smatrao da je daleko lakše raditi u stranim zemljama koje imaju veću mogućnost propovijedanja, koje imaju tehnička sredstva i pomagala, gdje ima velike škole, poznate bolnice, a vijesti evanđelja propoveda se preko medija. Kad sam se našao u takvim zemljama, shvatio sam da su sve to i jedino tehnička pomagala. A Božje djelo i poslanje crkve neće se završiti novim i boljim metodama, nego novim i boljim ljudima. Hoću li ja biti jedan od njih? Adventisti su pošteni, adventisti su dobri. Oni se trude da budu bezazleni. Adventisti su najbolji roditelji. Oni su hrabri ljudi. Oni su odlučni ljudi. Da bi upoznali cjelokupnu osobnost jednoga čovjeka, jednog vjernika, treba je upoznati sa svih mogućih strana. Treba vidjeti kakva je ta osoba u stvarnosti i kakvom se prema drugima predstavlja. Čovjek najčešće ima, kaže, 4 strane na kojima ga možete upoznati kao osobu. Prvo je odjeća, vanjski izgled. To ostavlja prvi dojam u našim susretima. To je ono, kako se kaže, čovjek se želi predstaviti pred drugim ljudima. I ona naravno kaže, odjelo čini čovjeka. Ali to je samo izvana. Druga strana je svakodnevno lice. To je ono kakav čovjek u stvari jeste. Pa čak iza kulisa, kad ste sami. Kad ne brinete o mišljenju drugih, nego ste iskreni prema sebi. Treće lice je ono što čovjek vidi u zrcalu svoje savjesti. To je onaj trenutak kad čovjek sam sebe procjenjuje i ne shvaća kako je u nekom trenutku bio tako nerazuman. I napokon, četvrto lice je ono koje Bog vidi u čovjeku. Kaže jedna misa u Bibliji, s neba gleda Gospod, vidi svu djecu ljudsku na ovome svijetu. Sinove i kćeri Božje. Ovo je najvažniji pogled na jednu osobnost. Znači, prethodna tri lica, odijelo, može se dotjerati, uljepšati, ali nemoguće je prevariti onoga koji zna, koji nas poznaje prije nego što smo se rodili, koji nas je stvorio, koji poznaje suštinu naše duše, dubinu naših misli. Kako stojim pred Bogom? Zar je moguće da jedan kršćanin ima jedno lice za Boga, drugo za javnost, treće za svaki dan? Zar smo uistinu postali adventisti samo 7. dana? Ponavljam, moramo biti adventisti svakoga dana, u svim prilikama, u svim okolnostima. Svagda vidim pred sobom Isusa. On mi je s desne strane, da ne padnem, da ne skrenem. Međutim, kad razgovarate sa ljudima, šta najviše čujete od njih kad ih pitate za nešto
Šta kažu? Nemam vremena. Često smo veoma sebični. Nemamo vremena ni za sebe, ni za svoju djecu, ni za naše prijatelje, ni za našeg stvoritelja. Nemam vremena za osobno proučavanje Božje riječi. Nemam vremena za obiteljsko bogoslužje. Gdje je moje povjerenje u Boga? Vjerujemo li da Bog neće dopustiti da materijalno osiromašimo ako dio svakodnevnog života odvojimo od svojih poslova za sebe, za svoju obitelj i za Boga? Znači, dati sebe Bogu znači dobro promisliti prije nego što ću reći za neku aktivnost ili žrtvu u Božjem dijelu nemam vremena. Za ono što volite uvijek imate vremena. Uvijek nađete vremena i zato prije nekoliko, da kažemo, desetljeća adventistima nije trebalo govoriti kako proučavati. Oni su istraživali po pismu da li je to tako. Naši pioniri su svakodnevno se sastajali i satima proučavali i molili se. Prošla su ta vremena, ali znači bili su ljudi istraživanja, ljudi napretka, ljudi Biblije. Naša djeca su tada bila ponos. Iako nisu išla u školu subotom, znali su o Mojsiju, Josipu, Danielu, svim biblijskim ličnostima. Znali su mnoge psalme i citate na pamet, jer su ih učili njihovi roditelji. Nažalost, danas smo u općoj jurnjavi, trci za svakodnevnim poslovima i zaboravili često što znači proučavati Bibliju. Izgubili smo i toplo ozračje obiteljskog bogoslužja i provodimo vrijeme uvjeravajući se da bi doista trebali proučavati Bibliju. Što smo do sad učinili mi adventisti da pomognemo našim mladima koji ne znaju kako da proučavaju? Jesmo li osim kritiziranja učinili još nešto? Jesmo li im dali živi, pravi primjer u proučavanju i življenju? Vidjeli svi oni na našem licu koliko ljubimo Krista i koliko je naša spremnost da se žrtvujemo za Božje djelo? Braćo, sestre, roditelji, vide li vaša djeca kršćanstvo od vaših prevelikih briga i poslova? Vide li vaša djeca i vaši susjedi da se pripremate za drugi Kristov dolazak? Da li ste dali sebe Bogu? Spomenuli smo protekli put da date tijela svoja u žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu. To da bude vaše duhovno bogomoljstvo. Znači, ne vladajte se prema ovome svijetu, nego se promijenite obnovljenjem uma svoje. Adventisti su vjerni. Kaže vjerni svjedok, budi vjeran do same smrti i daću ti vijenac života. U želji da pokaže kako Bog može svakoga upotrijebiti u svojoj službi, jedan propovjednik je naveo primjer maloga Pjetla, što ga je Bog upotrijebio da svojom službom opomene velikog apostola Petra. Svi se sjećate šta je rekao Isus? Dok Pjetao ne zakukuriče,
Dva puta ćeš me se odreći. A baš iz ovog primjera Petrovog pijetla možemo se naučiti istinskih pouka, prave odanosti i vjernosti u našoj službi. Prvo, pijetao uvijek vjerno i odvažno vrši svoj posao. Nikada ne zaboravi u rano jutro da vas probudi svojim kukurikanjem. Znači, on svojim kukurikanjem budi spavače. A Biblija kaže, ustani ti koji spavaš i uskrsni iz mrtvih. On to radi vrlo ustrajno i nikad ne štrajka. Što ljudi često žele. Pijetao se ne brine o nagradi ili priznanju. Njega nije briga šta će drugi kazati. On redovno kukuriče. Četvrto, nitko ne cijeni njegov trud, ali on je zadovoljan sa svojim poslom. Uvijek je točan i nikad ne zaboravlja svoju dužnost. Takve pouke iz života jednog pijetla za naš kršćanski život i vjernost Bogu u našim odgovornostima mogli bi još zaokružiti pitanjem, hoće li jedan običan pijetao biti savjesniji u poslu i vjerniji u životu od nas razumnih moralnih bića. Znači, vjernost je osnovni kamen temeljac u životu jednoga kršćanina. Isus je često puta rekao sve je moguće onome koji vjeruje. Vjera te je tvoja spasila. Bez vjere ne možemo ugoditi Bogu. Znači, onaj koji hoće da dođe k Bogu, valja da vjeruje da ima Bog i da nagrađuje one koji ga traže. Tražite Gospoda i silu njegovu. Tražite lice njegovo bez prestanka. To iskustvo nam je potrebno. Kao što je rekao kralj David, a meni je dobro biti blizu Boga. Koliko ste vi blizu Isusa, vi osobno to sami znate. Vjera je dar Božji. Kao zrno gorušičino, raste, napreduje. Od čega? Od proučavanja Božje riječi. Od iskustva koje imamo sa njim. Jer Gospod kaže, zovi me i odazvat ću ti se i kazat ću ti velike i tajne stvari za koje ne znaš. Znači, kada smo se molili, molitva je razgovor sa našim stvoriteljem i dobili odgovor na naše molitve, onda smo uvjereni da Gospod čuje molitve. Da On uvijek ima vremena za nas i zato glavno obilježje, znači onih koji čekaju skori Kristov dolazak u slavi, je nesumnjivo vjernost. Vjernost Bogu, vjernost bračnome drugu, vjernost crkvi, braći, sestrama. Znači, u svojoj vjernosti adventisti se cijeli predaju Bogu i stalno rastu i napreduju u svojim vrlinama. Živimo u vremenu sumljene vjerstva, što je doživjelo svoj izraz u kršćanskom svijetu upravo na takav način. Prema dobivenim podacima, kaže, 51% anketiranih propovjednika različitih kršćanskih crkava, kao 36% studenta u teološkim koleđima, ne vjeruju ili sumljaju u Kristovo uskrsnuće. Da li su oni kršćani? Nažalost. Oni poznaju teoriju, ali oni nemaju iskustva sa Bogom. Šta kaže apostol Pavao? Ako Krist ne usta, uzalud vjera vaša.
Kaže, 60% između njih ne vjeruju u nadprirodno začeće Isusa Krista. U svjetlosti takvih brojki, kako aktualno danas zvuči Kristovo pitanje? Luka 18.8. A sin čovječi kad dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Prema tome, koliko bi ljubomorno Božji narod trebao čuvati i pokazivati Kristovu vjeru? Danas svi vjeruju, ali Biblija kaže imajte vjeru Božju. Vjeru koja je jedanput dana svetima. A šta je to? To je sveti Božji zakon. Bog je ljubav. A ljubav je izvršenje zakona. Tragedija je kada se zadovoljimo samo određenim visokim postotkom vjernosti Kristu. Jedna misao kaže u Bibliji, srce im je podeljeno, zato su krivi. A Isus kaže, daj mi srce svoje. Znači, predaj Gospodu put svoj, uzdaj se u njega i on će učiniti. Ne 99%, nego 100%. Sve što imam, sve što jesam, stavljam na Božji oltar. U protivnom, ja sam izgubljen. Ako samo pokušavam oponašati Krista, ljudi će me hvaliti. To izgleda popularno u ovome svijetu. Danas ljudi pohađaju crkve. Ali, ako postanem sličan Kristu, neće me svi voljeti. Biće onih koji će me mrziti. Jer kakvo je bilo iskustvo Spasitelja? On prođe našom zemljom, čineći dobro, iscjeljujući, pomagajući. Ali njegov bezgrešni život smetao je vjerskim učiteljima onoga vremena. Farizejima, sadukejima, zakonicima. Bio je stalni ukor za njihovu savjest. I stoga nitko od nas ne može biti zadovoljan djelimičnom sličnošću sa originalom. Budimo vjerni Isusu. Uzdignimo u svom domu svetost subote. Ponizimo se. Odbacimo sve ono što nas rastavlja od Krista. Prihvatimo ga cijelim srcem. Prihvatimo našu braću, onima koji su mu željeli biti vjerni u sva priznanja za trud, trpljenje i revnost. Krist upućuje savjet, Otkrivenje 2.4.5. Što Isus zamjera adventističkoj crkvi danas? Otkrivenje 2.4.5. Ali imam protiv tebe što si svoju prvu ljubav ostavio. Prema tome, sjeti se odakle si pao, obrati se i opet počni činiti prva djela. Inače, ako se ne obratiš, doći ću k tebi i kloniti tvoj svećnjak s njegovog položaja. Ozbiljna opomena za svakog od nas pojedinačno. Ne spašavamo se grupno. Svatko će dati Bogu odgovor za sebe. Zato budimo danas bliže Kristu nego jučer, a sutra još bliže nego danas. Rastimo s Kristom. Budimo hrabri. Borimo se. Budimo odlučni, ali nježni. Pravi članovi obitelji. Gostoljubivi, vjerni. Kad Isus dođe da nas nađe čiste
i prave u miru. Sad ponavljam, najveća prepreka našem rastu je otpor potpunog predanja. Naša sebičnost naprosto ne može podnijeti činjenicu da smo sami po sebi bespomoćni bilo što učiniti. I dok god živimo sa uvjerenjem da možemo sami, ne osjećamo potrebu da se potpuno predamo Kristu. A ljudska sebičnost je kao crveni luk. Očistite ljusku, pa jedan sloj, pa opet ostane luk. Pa drugi sloj, pa još uvijek imate luk. Pa čak i kad ostane samo jedan, još uvijek je to crveni luk. Znači, sve dok Isus ne postane prvi, posljednji, najbolji u našem životu, mi ćemo imati dva lica. Sve dok Krist ne potisne i ono naše posljednje uverenje da ne možemo sami. Bez mene ne možete činiti ništa. On kuca na vrata našega srca. On želi da uđe. Ali najveći dar koji nam je poklonio, to je slobodna volja. Vi morate otvoriti vrata, mi, našega srca, da bi Isus mogao ući i živjeti u nama i kroz nas. Znači, ne možemo živjeti istodobno dvostrukim životom. Ne možemo dva gospodara služiti. Najveća tragedija je mnogih kršćana što žele Krista, a ne žele se odreći slasti privremenih zadovoljstva, udobnosti života modernog čovjeka ovoga svijeta. Ako ima moj susjed, moram i ja. Ali ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Matej 6.24. Znači, Kristova poruka sa gore blagoslova je određena i životno istinita. Ako želimo u kršćanstvu pronaći cjelokupnu sreću, moramo doživjeti Pavlovo iskustvo potpunog predanja Galačanima 2.20. Što tamo stoji napisano? Živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. Život koji sada provodim u tijelu, provodim u vjeri u Sina Božjega, koji mi je iskazao ljubav i samoga sebe za mene predao. Znači, godinama smo davali deseti dio Bogu i mislili da nešto žrtvujemo. Ali to je Božje, to njemu pripada. To nije žrtva. Žrtvovati se znači dati Bogu više nego što mu pripada. Zar nismo osjetili bogate blagoslove kad smo dali? Kaže Gospod, okušajte me pa ćete vidjeti hoću li izliti blagoslov na vas da vam bude dosta. Jer blaženije je davati negoli uzimati. Ali mnogi radije daju Bogu svoj novac nego sami sebe. Zato se priča kako je neki Indijanac promatrao kršćane kako pred govornicu donose svoje darove. Donosili su različite proizvode, neko novac, neko ratarske proizvode i ostavljali ih tu pred propovjedaonicu. On je bio posljednji. Ništa nije imao. Trenutak je razmišljao i onda je stao između svih darova u želji da pokaže Bogu kako on njemu daje sebe. To je pravo predanje. Mnogima je lakše dati Bogu novac nego svoje vrijeme, svoju snagu.
Naravno, mi svaku subotu odvajamo za Boga svoje vrijeme. Cijelo subotnje vrijeme ostajemo u uvjerenju kako odvajamo za njega dosta vremena, kako se žrtvujemo. A ti dati subotnje vrijeme Bogu, to nije žrtva, to je već Božje. Subota je Gospodnja, kaže, po svim stanovima vaše. Žrtvovati se, ponavljam, znači dati Bogu više nego što mu pripada. Geslo čovjeka koji sebe predaje Bogu jeste danas bliže Kristu nego juče, sutra bliže nego danas. I tako sve do iskustva apostola Pavla, ja više ne živim, nego u meni živi Krist. Gospod neka nas blagoslovi, neka nama pomogne, da bi zaista bili prava i cijela djeca Božja. Bez mane usred ovoga roda, da svjetlimo kao vidjelo na svijetu. Jer Isus kaže da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Neka to bude naše iskustvo. Amen.